Tradicionalna procesija i misa povodom svetkovine Svetog Duje održala se na rivi. Usprkos nekim kritikama kako pozornica na rivi nije adekvatan prostor za tu manifestaciju. Na misi je bio veliki broj uzvanika i osoba iz javnog života, među kojima je bio i predsjednik Ivo Josipović. Tradicionalna procesija splitskim ulicama u čast Svetog Dujma započela je izlaskom iz splitske prvostolnice, nakon čega su se vjernici, predvođeni nadbiskupom monsinjorom Marinom Barišićem i šibenskim biskupom Antom Ivasom, zaputili prema pozornici na rivi. Ovogodišnju feštu Svetom Duji pratilo je sunčano i toplo vrijeme, za razliku od prošlogodišnje svetkovine, pa su brojni uzvanici, okićeni žutim i bijelim šalovima, mogli uživati u splitskom suncu. Svetu misu predvodio je monsinjor Ivas, koji je naglasio kako je ovogodišnja svečana misa za Svetog Duju posvećena obitelji i obiteljskim vrednotama. Nismo tek radi tradicije, a još manje iz parade izišli danas sa Svetim Dujmom iz njegove katedrale u naš grad, na njegove ulice, kroz tržnice i luku na rivu, među narod Božji, što ga Dujam svake godine okuplja. I nismo šetali mrtvaca, kako neki iz zlobe i vlastite praznine i nemoći znaju reći, nego zato što nam Dujam u ime Kristovo, za koje je mučenički umro, trajno donosi uvijek živu, uvijek Božju riječ života. Monsinjor Ivas je naglasio kako bi Sveti Duje trebao svima nama dati snagu da prebrodimo osobne bitke. I molimo danas Svetoga Duju da nam svojim zagovorom pomogne da svi mi koje je on okupio na ovom slavlju, da cijeli Split i cijeli svit čujemo taj glas s neba sila, onako kako kaže pisma Splitu, kako zvona Svetog Duje, cijela zemlja neka čuje rajsku pismu luka tvog, Splite moj. Cjelokupnom jutarnjom proslavom zadovoljan je bio i splitski gradonačelnik Ivo Baldasar. Pa prekrasno sve, lipi dan, čak malo toplo, ali neka bolje nego da je kiša kao prošle godine. Ja mislim da je zaista bilo veličanstveno sve skupa, puno je bilo gostiju, prijatelja, bio je predsjednik naš, veleposlanici, konzuli, zaista. Pa vidim da su svi oduševljeni, zaista jedna lijepa velika manifestacija, jedna velika svečanost, jedan veliki dan za nas svih skupa. Jel? Pažnju novinara je privukao i detalj pozdravnog obraćanja monsinjora Marina Barišića, koji prilikom pozdravljanja uzvanika nije pozdravio predsjednika Republike Ivu Josipovića. Baldasar smatra kako je to slučajnost koji ne treba pridavati posebnu pažnju. Pa predsjednik je otišao malo, on se ispričao obavezama i otišao je prije same mise, ali oni su bili zajedno prije početka, procesije su bili zajedno u katedrali, razgovarali su. Tako da mislim ne bi trebalo praviti od toga, ja mislim da je to sve normalno. Gradonačelnik je iskoristio prigodu i još jednom čestitao Svetog Duju svim građanima Splita. Svim mojim dragim Splićanka i Splićanima želim vam lijepi dan, lijepi blagdan i na dobro vam došla Sudamija. Hrvatskom himnom i pjesmom Zdravo djevo kraljice Hrvata završena je jutarnja svečana sveta misa i prvi dio proslave nebeskog zaštitnika grada Splita. Poslije podne Splićane i njihove brojne goste očekuje tradicionalna tombola od 19 sati, nakon čega će građane rasplesati Neno Belan, Marijan Ban i čitav niz drugih izvođača. Na dobro vam došla Sudamija.